cijena obroka, vrlo važna mjera, nju donosimo, ona iznimka od svih ostalih trajanja za godinu i pol dana. Dakle, do kraja ove akademske godine cijelu priču. Što se tiče ograničenja cijena osnovnih prehrambenih namirnica, ovdje kao što sam jučer najavio da će biti nekih manjih modifikacija, modifikacije su sljedeće, jestivo suncokret ide na nešto nižu cijenu u odnosu na zadnje promjene, zadnja promjena je bila 14. siječnja. Prijedlog cijene 1,72 eura, mlijeko ostaje isto 0,98, brašno glatko 0,80, oštro 0,83, šećer kristal ostaje isto 1,33, cijelo pile ostaje isto 3,32, svinjsko meso ostaje isto mljeveno 4,11, međutim, zbog moguće nestašice proizvoda svinjskih koji su prije bili tu, ako sjećate, je bilo riječ o svinjskoj opatici i rajati. Shvatili smo da postoji mogućnost da ako ostane ograničene cijene, da tih proizvoda neće biti. Te smo ih makli sa, odnosno maknut ćemo ih u četvrtak, sa liste ovih proizvoda ograničenih prehrambenih namirnica, ali smo zato stavili carsko meso po cijenu 3,70. Dakle, umjesto 9 osobnih proizvoda, carsko meso unutra, oplatice vrati na suvar. Treće, pomoć i potpore i poticaj. 347 milijuna eura. Najprije potpora za održivost domaćeg javnog prijevoza, mjera koje provodi ministarstvo prometa, 11 milijuna eura, dakle 0,16 eura po litri goriva. Riječ je o tome da se prijevoznicima omogućuje kada oni kompiliraju odnosno sve svoje fakture podnesu u ministarstvu, dobiju refundiranje u iznosu od 11,4% od onoga što su potrošili. Važna potpora za prijevoznike u ovom okolnosti. 11 milijuna eura je vrijednost mjera. Potpore poljoprivrednicima i ribarima, 41 milijuna eura. Najprije potpore za kompenzaciju rasta troškova za više od 55 tisuća poljoprivrednih proizvođača u sektorima stočarstva i biljne proizvodnje, dakle govedarstvo, svinjogojstvo, peradarstvo, ovčarstvo, kozarstvo, pčelarstvo, proizvodnje voća, povrća, cvijeća, ljekovitog aromatičnog bilja, šećerne repe i sjemena, ukupan iznos 26 milijuna eura, to će provesti kroz posebne programe ministarstva poljoprivrede. Dalje, za 39 malih mljekara, potpora u iznosu od milijun eura, nadoknada troškova za ublažavanje, povećanje troškova sabiranja i transporta mlijeka od proizvođača do prerađivača. Zatim, potpora za korištenje obnovljivih izvora energije za oko 100 poljoprivrednih gospodarstava, 10 milijuna eura. Dakle, cilj povećati energetsku neovisnost, manje troškove proizvodnje, ulaganje u obnovljive izvore energije. Potpora, naravno, kao i ranije, za ribare i za akvakulturu, za 1200 poduzetnika u sektoru ribarstva i akvakulture, ublažavanje negativnih posljedica ove krize, vrijednost mjere 4 milijuna eura, i ribolov na moru, i slatkovodna akvakultura, i uzgajivači školjkaša, i prerađivači proizvoda ribarstva i akvakulture, te lagovi, to je lokalne akcijske grupe